krajem 9. mjeseca smo tražili se dobrovoljci za Vukovar i nas 59 momaka, znači koja je bila znači direktno u HOS-u, svi smo zajedno se tog dana 26. 27. 9. krenuli i do kraja smo izdržali, dobili najveću, najjaču tada trenutno što je kazao Jastreb, najveću bojište znači u Vukovaru gdje se direktno vodila borba prsa u prsa, to je bilo Sajmište. Ne mogu nikad zaboraviti o Jastrebove riječi tada. Ovdje nećete imati ni kupanje, ni dobar ručak, niti jelo, niti piće. Ovdje ćete samo imati dosta četnika i zato svi na položaj na Sajmište. I nas 48 dečki koji su bili u toj grupi, kasnije je došlo, još se priključila nama u Bogdanovcima, znači još jedna druga grupa HOS-ovaca u Bogdanovcima i dobili smo znači položaj na Sajmište.